Riječki Korzo danas je bio najsigurnije mjesto u gradu. Zečeći stan, meta! To je policija! Povodom obilježavanja svog dana i zaštitnika Svetog Mihovila, policijski službenici Policijske uprave Primorsko-goranske predstavili su opremu i demonstrirali svoj rad. Najviše zanimanja izazvao je očevid provaljenog vozila. Možemo provesti. Svaka kriminalistička istraga slučaj je za sebe. Svaki posao zavisi od sebe. Neki su lakši, neki nisu. Ako je profesionalizam u pitanju, onda ne osjećam neku teškoću. A teškoću, barem što se tiče kilograma, zasigurno osjećaju službenici protueksplozijske zaštite. Odijelo koje se nalazi na meni teško je čak 40 kilograma. Iako je meni teško u ovome uopće se kretati, djelatnici protueksplozijske zaštite koriste ga svakodnevno. I to prilikom susreta sa sumnjivim predmetima ili prilikom razminiranja minskih naprava. A kako bi ga naposljetku i obukli, moraju proći temeljnu obuku u razdoblju od 7 mjeseci. Na Korzu su se danas našla i policijska vozila. Motocikli, popularne marice, presretači, a građani su mogli i provjeriti svoje negativne bodove. A netom prije održana je edukacija i za one najmlađe. Policajac, moj prijatelj. Ha, vidite. Smije tako ići? Ne. Najbolje raditi sa najmlađima. Ovo je jako dobro, jako poslušna, pristojna, interesantna publika i milina jedna, ja bih rekao. Ova djeca danas koja su bila tu sa 20 godina sigurno će drugačije doživljavati društvo, zajednicu i ulogu policije. Svoje oduševljenje najmlađi nisu mogli skriti. Meni je bilo dobro na simulaciji vožnje, a i bilo mi je dobro na onom motoru. Barba mi je dao da podižem i spuštam stakle i da upalim sirenu. Jednostavno, ovaj dan je stvarno super. Ovo je bilo odlično i što su sve pripremili i jako je lijepo. Meni je bilo super kad smo bili na motoru i onda smo palili sirene. Program obilježavanja Dana policije nastavlja se i sutra, kada će svoj rad predstaviti Opaticima na Slatini.